Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft. Danas ću vam pokazati jednu zamku i kako napraviti top. Ova zamka najjednostavnije, možete unutra staviti dijamante. Otvorite. Padnijete dole. I top. Umrijete. I ovo vas, na primjer, može ubiti. Samo što sam ja na kreativ pa. Ovo je najjednostavnije. Pokazat ću vam kako napraviti. Jako je jednostavno. Stavimo ovdje da ne padne. Sad. Ovako. Ako hoćete na primjer staviti obsidian, vidjet ćete zašto. Ili neki drugi materijal, na primjer lapis, karci, tako. Iron. Ovdje ćete staviti chest. Dole možete skopati koliko god hoćete. Ovo je ovako. Ovdje ćete staviti piston. Ovdje ćete jednu rupu ovako i stavit ćete ovdje neki blok. Ovdje sand. Normalno kad otvorite. Čekajte. A ime sam dobro ovo radio. Da mi ja radi piston. Radi. Možda neće ovaj blok. Na primjer gres. Pa ćete dole. I padete. Na primjer ovdje možete napisati otvoriti chest za dijamante. I onaj diamonds. Možete ovako haj. Padne dole i gotovi. A može pokupiti dijamante, ali će umrijeti. To ću vam pokazati. Bit će kratka pauza pa ćemo nastaviti. Evo nas natrag. Sad ćemo napraviti top. Napravit ćete ovako 2, 3 i na primjer koliko hoćete. Ja ću napraviti isto kao ovo. Što je veće će spavati. Očigledno. Ne. Nije to trebalo. Nije ni to. Ovo je tu. Sad. Ćete odavde postaviti ovdje. I sve ovako. Dok ne dođete do ovdje i stavit ćete ovdje redstone. Svaka ova će biti po 2 osim ovog. I sve ćete do ovdje staviti redstone. Treba nam TNT. Ovako ćete ga puniti. I stavit ćete ovdje dugme. I zapavat ćete. I evo radi. I to je bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav vas, Dead Skill. Ćao.